ministrica je već odgovorila na pitanje kolege Vlašića. Ja ne bih ulazio u širinu, sve je to lijepo što je ministrica rekla, ja nisam prosvjetni radnik. Sve to lijepo, vjerojatno ima dobrih stvari, ali vidim u onom dopisu da sindikati nisu zadovoljni. Ja ne bih uopće ulazio u koju tu pravu. Samo bih ponovio ono što nam se dešavalo u 12. mjesecu, kad smo mi ovdje neki, ajmo reći, oporbeni stranak izašli za govornicu i tražili od ministrice i vlade da nađe, iznađu rješenje. Ja sam neki dan ispred HDZ 90 išao s priopćenjem za javnost, pa valjda kako je promidžbena kampanja, pa i ti portali, valjda im to nije bitno, bitnije je tamo ko se li puska u dijelu, kravatu i obećaje Pule gradove, ali dobro. Pa to slabo je neko to objavio, mislim da je to bitna stvar, zašto? Ja to prvo gledam djecu. Znači, i profesore, i roditelje, i djecu. E, molim vas, ministrice i vlada, evo ova još, isto sve dok se nova ne imenuje, sjedite, pričajte, isto što sam vam govorio onda u 12. mjesecu, izgubili su djeca 17 dana, dajte da se to sad ne desi. Da nismo da je ovdje sad predizborna kampanja, pa da je ovdje neke očupajene. Isto govorim, pošto sam imao da govorim, sjednite, dogovorite se, nađite rješenje, je li sindikat sve u pravu, ja ne ulazim u to, je li ministrica u pravu i opet kaže, nemojte da djeca izgube, opet molim vas, vjerojatno će to rješavati nova vlada, novi saziv ili ova tehnička vlada, se nova ne formira. Samo vas evo ovdje javno molim, i vas i sindikate, sjednite, rješavajte, roditelji su već ogorčeni na spominjanje tog štrajka ponovno, tu djeca gube. Imam ja još jedno dijete u srednjoj školi, znam kako je to, ko će ići na fakulte, puno znači 17 radnih dana. Puno. I zato vas molim, sjedite, rješavajte, to ništa drugo. Nikoga ja tu ne moram ni podržavati, ništa, samo kažem, sjedite, rješavajte, nemojte da dođe da djeca ne idu u školu. To je meni najbitnije. Nađite kompromis, nađite rješenje, ja ne ulazim, prvo nisam ni ušao totalno u dubinu problema i neću tu sad pametovati ništa. Ima sindikat, imate vi, rekli ste da je to počelo to mirovno, jel? Molim vas, nastavite dalje i da ne dođe do štrajka. Hvala. Zahvaljujem zastupniče Bukmir.